Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Braćo i sestre, današnje nam evanđelje, kako čusmo, između ostaloga govori o jednoj vrlo važnoj temi, a to je bratska opomena i oprost. Pogriješi li brat tvoj, prekori ga. Ako se obrati, oprosti mu, kaže Isus. No prije nego što započnemo razmišljati o bratskoj opomeni, potrebno je, braćo i sestre, naglasiti važnost preispitivanja vlastitih stavova i ponašanja. Bratska opomena pretpostavlja opomenu nas samih, vlastitu opomenu, odnosno trajno obraćenje. Sjetimo se onih Isusovih riječi: izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš onda dobro vidjeti izvaditi trun iz oka bratova. Tek, braće i sestre, kad postanemo svjesni da je svatko od nas potreban opomene, obraćenja, promjene, tek tada možemo prijeći na razmišljanje o opomeni naših bližnjih. Znamo da nismo odgovorni samo za sebe, za svoje spasenje, nego i za svoje bližnje. Stoga smo ih pozvani opomenuti kada vidimo da je to potrebno. No sada se postavlja pitanje kako bi trebala izgledati naša opomena da bi uistinu bila plodonosna. O tome nam Isus malo detaljnije govori u Matejevu evanđelju u 18. poglavlju. Veoma je važno slijediti, kad je riječ o opomeni, upravo ono što nam Isus tu govori, da bi opomena bila uistinu plodonosna, da bi bila po Isusovu naumu, po vodstvu Duha Svetoga. Tamo Isus kaže: pogriješi li tvoj brat, idi i pokaraj ga nasamo. Ako te posluša, stekao si brata. Ne posluša li te, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu, neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počiva svaka tvrdnja. Ako ni njih ne posluša, reci crkvi. Evo, braće i sestre, ovdje vidimo da Isus razlikuje dvije, možemo reći, razine bratske opomene. Prva je privatna, a druga javna. I veoma je važno upravo o tome voditi računa kad je riječ o opomeni, jer zapostavljanje ovoga slijeda Isusovoga pristupa opomeni može nas dovesti, odnosno odvesti u krivo. I može se dogoditi da naša opomena više šteti nego li koristi. Nažalost, mi u našoj svakidašnjici nerijetko potpuno suprotno reagiramo u odnosu na ovo što nam Isus govori o opomeni. I nerijetko se događaju dva slučaja kad je riječ o opominjanju naših bližnjih. Naime, prvi slučaj je kada vidimo da netko nešto griješi i potreban je opomene, nerijetko to učinimo javno pred svima u društvu, čim to vidimo. I onda naša opomena ne donese nikakvoga ploda, nego naprotiv još više razljuti onoga koga smo opomenuli, jer smo ga ponizili pred drugima. S druge strane, često se dogodi, možda čas i češće nego li ovaj prvi slučaj, da kada vidimo da netko griješi, ne kažemo ništa, ne reagiramo uopće pred njim, nego okolo drugima pričamo o tome i tako širimo o njemu, o toj osobi, loš glas. Evo, to još gore, jer smo s jedne strane propustili opomenuti osobu svoga bližnjega, a s druge strane ogovaramo ga i tračamo. Veoma je važno uvijek imati na pameti ovo što nam Isus govori o opomeni, a to je najprije opomenuti nas samo. Time zapravo pokazujemo da nam je stalo do osobe, do njezinoga dobra, a ne do toga da je ocrnimo, ponizimo pred drugima. Kada je riječ
O opominjanju također važno je imati na umu da je bitno procijeniti malo situaciju u kojoj se nalazimo, promisliti je li dobro baš sada reagirati ili možda se najprije pomoliti za tu osobu, pa onda kasnije pristupiti opomeni. Isto tako važno je s opomenama ne pretjerivati, jer onda postignu kontraučinak. Na primjer, nerijetko se zna dogoditi da se netko od članova obitelji potuži na drugoga člana, žena na muža ili muž na ženu ili na djecu. Znaju se potužiti da su zapustili crkvu, svetu misu, sakramentalni život i onda ih više puta na tu temu opominju. Međutim, to ne donosi nikakvoga ploda. Onda je u tom trenutku važno malo stati s opomenama i moliti za tu osobu. Jer ako previše dodijavamo s opomenama, onda one mogu donijeti kontraučinak, a to je da se osoba još više udalji od onoga čemu je želimo privući. Osim toga, braći i sestre, u svemu ovome, dok razmišljamo o opomeni, važno je također primijetiti kako je kod opominjanja možda još bitniji primjer našega života negoli naše riječi. Evo toliko nam to i Isus puta posvješćuje, a i sveci sami svojim životom. A i mi smo nerijetko to iz iskustva doživjeli koliko nas je privukao nečiji primjer više negoli riječi. To je isticao osobito sveti Franjo Asiški. I na pitanje jednoga Dominikanca koji ga je žarko molio da mu protumači kako se imaju shvatiti svetopisamski pozivi na opominjanje bližnjih, Franjo mu je odgovorio: sluga Božji u sebi mora životom i svetošću tako gorjeti da svjetlom svoga dobroga primjera, govorom svoga jezika, opominje sve bezbožnike. Tako će, velim, sjaj njegova života i miris njegova dobra glasa sve opominjati. Evo, braći i sestre, vidimo kako Franjo ovdje kod opomene na prvo mjesto stavlja primjer života, a tek onda riječi. Čovjek svojim primjerom, svojom pobožnošću zapravo više može opomenuti drugoga negoli svojim riječima. Pa možda kad u obitelji primijetimo da netko od naših ne ide na svetu misu ili je zapustio molitvu ili svoj odnos s Bogom, nerijetko će naš primjer molitve, sudjelovanja u svetoj misi sakramentima, možda više privučiti osobu negoli same naše opomene riječima. Jer primjeri su oni koji potiču i privlače, hrabre i opominju. Evo to nam, braćo i sestre, svjedoči i primjer današnjega sveca, svetoga Martina Turskoga. Najpoznatija zgoda iz njegova životopisa jest susret sa siromahom u jednoj hladnoj zimskoj noći. Naime, siromah se, koga je susreo, gotovo već smrznuo od hladnoće. I Martin, videći ga, ali isto tako primjećujući da mu nema što dati, dosjetio se učiniti nešto posebno. Imao je na sebi svoj vojnički plašt i odlučio je taj svoj plašt rasjeći nadvoje, prepoloviti ga, i onda je polovicu svoga plašta dao siromahu koji se njime ogrnuo i tako zaštitio od hladnoće. I kaže se dalje kako je Martin upravo te noći usnuo jedan čudesan san gdje mu se ukazao Isus i gdje mu je rekao da je upravo onaj dio plašta kojega je dao onom siromahu zapravo dao njemu, jer sve što smo učinili jednome od one najmanje braće, njemu smo učinili. I to ga je onda potaknulo na obraćenje i na istinsko predanje Bogu. Evo, braćo i sestre, ovaj svijetli primjer iz života svetoga Martina i nas trajno opominje da nikada ne izgubimo osjećaj za svoje bližnje, osobito one u potrebi.
Nakon govora o opomeni, Isus govori o oprostu, da smo pozvani uvijek opraštati kad nas netko od bližnjih zamoli za oprost. Kaže, pa makar se i 7 puta na dan o tebe neko ogriješio, uvrijedio te i molite za oprost, oprosti mu. No, apostoli svjesni da ni opomenuti nije lako, ni prihvatiti opomenu nije lako, ni oprostiti uvijek nije lako, mole Isusa za pomoć i kažu i mole u množinam vjeru. Braćo i sestre, i mi slušajući ove Isusove riječi, svjesni smo da nije to lako pretočiti u život. I zato i mi večeras zajedno s našom nebeskom majkom Marijom, koja nas uvijek poziva i koja nas ljubavlju majčinske opominje, poziva da se Gospodinu Bogu uvijek vratimo i stavljamo svoj život u njegove ruke, zajedno s njom, zajedno sa svetim Martinom, i mi poput apostola molimo, Gospodine, umnoži nam vjeru. Amen.